Prekratko ti to. Omčak je prekratko. To je dobro. Sada slikajte ona tri labuda, molim lijepo. Četiri labuda. A ona dva su malo, imaju smije. Šta će danas puvat? Maestral, lagani. Koliko lagani? A, 7 čorova, 8. I koja je onda strana bolja ovdje u Šibenskoj luci? Liva, po meni. A šta će sutra puvat? Jugo. Koliko, neko jako ili? A, neće biti ni jako, ni slabo, 12 čorova će. I koji su ti uvjeti draži? Ovi, maestral su. Veš kako ti je jedrit u Šibenskoj luci? To je sve što imaš reći? A gdje ti je najljepše jedrit? Split. A gdje u Split? Iza Čiova. Koja je ovo danas regata? Šibenska. A ima li neko svoje ime? Ne znam. Jesi čuja za dječji festival? Jesam. I šta misliš, ima li to neke veze? Biće ima. Znači, regata međunarodnog dječjeg festivala. S kojega ste vi kluba? Zenta. A gdje je Zenta? Split. A u kojem dijelu Split? Ispo Firula. Ej. Ili prije Firula. A jesu tamo vi negdje i Bačvice, isto? Jesu. A gdje se vi volite kupa? Firula. Ništa Bačvice? All I wanna do is all about you. Put it on lullaby. No fooling around, maybe you're right.
kojeg kluba ste vas dvojice? Iz Rijeke Splita. I je li oba dva jedrite na regati? Jedan sam. A ti? Ne. A kako to? Tako jer ja sam iz škola jedra, on je u većoj grupi. Iz kojeg grada vi dolazite? Iz Trogira. A je li Trogir daleko od Šibenika? Pa malo. Koliko ste se vozili do Šibenika? Pol ure. 45 minuta. Ko je najbolji u Trogirskoj ekipi? Ja. A to si onda jučer dobro jedrija, jel? Uh-huh. Koja si mista osvojila? 6, 12 i 1. Ko je prvi? Evo. Evo, prvi, treći, četvrti. Prvi, treći, četvrti. A di vam je drugi? A drugi je iz Splita. Iz tuđe kluba, ali ću ga stići. Jakov, kako to si juče je bio prvi? Lipo, skoncentrirata, da sve od sebe i prvi. A zašto ti imaš tako puno kreme na licu? Zato što je nisam razmazat. A? Nisam vidio. A jesi noge namazao? Ne, jesam malo. Malo? Malo. I šta misliš, hoćeš izgori danas na suncu? Neću. S kojega ste vi kluba? JK Split! Koliko ti biži treći do 12? 2 boda. I koje mjesto ti sad zauzimaš? Na polju. Ali uglavnom trebaš biti malo bolji da uvatiš i nagradu za treće mjesto. Da. A ja sam ti bolji. Prva do 12. Ja sam 20. i prva do 20. djevojčica. Molim! Nije 2014. Koje 2014? Ja drugi srednji. Ja završio fakultet. Tu se ovdje regatno polje vozi. A pošto je pošto nema puno mista, onda se vozi dvije orce. Dvije orce. Onda idemo mezu. Orcu. Onda idemo krmu pa orcu. Pa mezu. I onda krmu i onda cilj u orcu. Dobro. A recite vi meni, šta vam je draže voziti, orcu ili krmu? Orcu. A tebi? Krmu. Thank you.
mumija malo naruči. Olekcija je bila skočila!